Pozdrav dame i gospodo. Ja sam veliki majstor svjetskih masonskih ujedinjenih naroda. Najsnažniji suvereni veliki zapovjednik, 33. stupanj, 99. Frederick Lee McHenry. Velika mi je čast govoriti danas u ime slobodnih zidara na međunarodnom forumu. Globalna kriza, postoji izlaz. Mi smo masonski red. Red vitezova sunca. Bili smo prva organizacija na zemlji stvorena Božjom voljom. To znači da nam je od početka povjerena najvažnija misija. Kako svi vidimo i razumijemo da se cijelo čovječanstvo suočilo s neviđenim vremenima i izazovima na globalnoj razini, stoga je za nas kao masone sada važnije nego ikad da zajedno djelujemo za dobrobit cijelog čovječanstva. Kreativno društvo je naša šansa. Šansa da izgradimo bolju budućnost za sve na zemlji. Bez sumnje, kreativno društvo utjelovljuje sve snove i težnje svakog čovjeka. To je ono čemu mi, kao masoni, težimo cijeli život. Ovo je istinsko služenje, sama bit masonerije. Uvijek smo se protivili agresiji koju stvara potrošački format društva. Ali želim otvoreno izjaviti da je vrijeme sukoba, podjela, borbe za resurse i dominaciju prošlo. U pitanju su životi i budućnost cijelog čovječanstva. Naša je dužnost promijeniti potrošački format u kreativni. Ovo je naše vrijeme. Podržavamo projekt Kreativno društvo, te ćemo koristiti sva legalna i mirna sredstva da se taj ideal što šire i brže ostvari. Razlog zašto masonski ujedinjeni narodi podržavaju Kreativno društvo je taj što Kreativno društvo vraća 8 temelja života. Ono što se događa je da masonski ujedinjeni narodi žele sve to vratiti u društvo. Da bismo to učinili, moramo se zauzeti za čovječanstvo. Stoga stvaramo razvojne centre diljem svijeta. Sklopili smo savez i nastavit ćemo s tim u svim aspektima svijeta. Vrijeme filozofiranja je prošlo. Sada je vrijeme za našu akciju. Naša dužnost je ujediniti svijet, cijeli svijet. Apeliram na svakog člana masonskog reda. Braćo, moramo biti jedno kako bismo ispunili djelo Svevišnjega, izgraditi kreativno društvo. Ja sam mason 40 godina, stojim na tim principima. Moj moralni karakter je tu, zalažem se za pravednost, a kreativno društvo je istaknulo tu pravednost. Apeliram na sve ljude, moramo se ujediniti kako bismo promijenili svijet, osigurali si bolju budućnost. Ja, kao vodeći na vrhu, zapovjednik i general nad mnogim masonskim tijelima diljem svijeta, tražim da stanemo zajedno uz kreativno društvo, jer ne smijemo više patiti. Moramo zastupati trajna načela, a Svevišnji Bog nam je dao ta trajna načela. Imajmo bolji život i bolje društvo. Ostaje nam samo jedan korak. Moramo odmah odlučiti sada gdje ćemo napraviti taj korak. Ili ćemo kurnuti potrošačkim formatom, mi, cijela ljudska vrsta, zakoračiti u tom smjeru što će okončati ljudsko postojanje. Ili ćemo se udružiti i izgraditi prekrasan, pouzdan, čvrst most za cijelo čovječanstvo na najjačim temeljima na svijetu, 8 temelja kreativnog društva. Uvjeren sam da ćemo napraviti pravi izbor. I unatoč svemu, zaboravit ćemo ranije pritužbe, nesporazume, optužbe i predrasude. Koračat ćemo prema našem zajedničkom razvoju i mirnom suživotu. Bit će tako, jer tako mora biti. Kreativno društvo je izvor stvoritelja. Svi mi dolazimo od stvoritelja. I sada je vrijeme da krenemo naprijed i preuzmemo taj most,
hodamo po tom mostu, stanemo zajedno na taj most i hodamo u slobodi, hodamo u ljubavi, ljubavi i miru, skladu. Možemo to napraviti. A da bismo to učinili, svi moramo biti ujedinjeni i bezuvjetno voljeti jedni druge. Izgovaram ove riječi jer idem ovim putem, koji je važan za sve nas. Bog je ovo stavio na mene. Cijelo moje postojanje pripada Svevišnjem. I pitam sve vas, zapitajte se u sebi, što ćemo učiniti sljedeće? Kreativno društvo ima odgovor. Kreativno društvo ima izlaz. A taj izlaz je dobar put naprijed. Dakle, kao vođa, kao kralj, putujem u mnoge zemlje, ali moj posao je okupljati ljude, a kreativno društvo mi je dalo priliku da govorim pred ovim forumom. I govorim istinu. Moja istina je moje srce. Stanimo svi zajedno. Sagradimo svi most. Živimo svi za Boga. To je moja riječ kao zapovjednika masonski Ujedinjenih naroda. Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio čovječanstvo.